Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. Grad Osijek iz godine u godinu sve više ulaže u odgoj i obrazovanje. Uz pet novih ili proširenih vrtića, uskoro će svoja vrata otvoriti i šesti u donedavnoj zgradi privatne gimnazije. Tu su i stipendije učenicima i studentima od iduće školske godine i besplatne radne bilježnice i pribor za sve osječke osnovnoškolce. No posljednje tri godine u proračunu se osiguravaju sredstva i za još jednu zanimljivu mjeru. Naime, 50 najboljih maturanata po izboru njihovih škola na kraju školske godine od grada Osijeka dobiva vrijednosnicu za polaganje vozačkog ispita u bilo kojoj od osječkih autoškola. Vrijednosnica je uslijed povećanja troškova podignuta s 1000 na 1200 eura vrijednosti, za što je grad za ovu godinu u proračunu osigurao ukupno 70.000 eura. Vrijednosnice su najboljim osječkim srednjoškolcima uručene na prigodnoj svečanosti održanoj u Osječkom IT centru. U sklopu nastavka provedbe projekta Osijek 4, kojim se u sklopu nacionalnog plana oporavka i otpornosti financira rekonstrukcija i izgradnja kanalizacijske vodovodne mreže u ukupnom iznosu od gotovo 22 milijuna eura, tvrtka Vodovod Osijek rukovodi podzemnim radovima zbog kojih će raskrižje Gundulićeve i Županijske ulice biti potpuno zatvorena za promet od 27. lipnja do 31. srpnja. Promet Gundulićevom od Radićeve do Županijske te Županijskom do zatvorenog križanja s Gundulićevom bit će omogućen, ali će obje ulice biti slijepe. Promet će se dakle narednih nešto više od mjesec dana odvijati obilaznim pravcima. Projektom Osijek 4 grad na Dravi će na kraju dobiti oko 28 km nove ili rekonstruirane vodoopskrbne i kanalizacijske mreže, a gubici vode smanjit će se za čak 25%. Na 27. sjednici Gradskog vijeća Belog Manastira našao se i prvi ovogodišnji rebalans, kojim je proračun porastao na približno 11 milijuna eura. U odnosu na prošlogodišnja predviđanja pojavili su se određeni viškovi koje će preusmjeriti, između ostaloga i na zatvaranje prve rate otplate Štrabagom. Za sada su porezni prihodi bolji od očekivanih, pa se u gradskoj upravi nadaju da će tako i ostati, što bi značilo smanjenje poreza na dohodak na 20%. Od iduće godine. Javno savjetovanje za program potpora u poljoprivredi je prošlo, a djelomično su prihvaćene i uvrštene sugestije pčelara vezano za sufinanciranje nabavke košnica. Dobra vijest je da su potpore rasle 30% u odnosu na prošlu godinu. Komaraca do sad na području Belog Manastira nije bilo puno, no sada i ovdje očekuju povećanje jer se voda povlači iz kanala. Za početak ići će se s tretiranjem sa zemlje, a ne bude li dovoljno efektno, iz proračuna će izdvojiti sredstva i za aviozaprašivanje. Upravo prema planu, sa zadnjim danima lipnja i snimanje filma 260 dana ulazi u svoju završnicu. Nijoko jednog hrvatskog filma nije bio okupljen glumački raster kao na ovome, a zahvaljujući u prvom redu poznanstvima i ugledu redatelja Jakova Sedlara. Među britansko-američkim glumcima je i Armanda Sante. On je odradivši setove i ulogu oficira JNA otputovao na kraći odmor na Jadran. Prethodna dva dana pak na setovima je bio Tarantinov miljenik Tim Roth. Koji je imao sreće, mogao ga je možda vidjeti i na snimanjima u Tvrđi, dok presici zbog ugovornih ograničenja nije mogao nazočiti. No potvrde su stigle da je Roth maestralno odigrao lik Marijana Gubine u današnjici i svojom ga karizmom trajno zapečatio. 260 dana ujedno je prvi film o domovinskom ratu na ovoj produkcijskoj razini i to isključivo zahvaljujući donatorima i entuzijastima. Slijedi postprodukcija u Hollywoodu, a prve projekcije planirane su za 2025. Već prvog dana ljetnog prijelaznog roka vodstvo NK Osijeka je na Opus Arenu dovelo 4 nova igrača. Prvi je ugovor do 2027. potpisao Marko Soldo, 21-godišnji mladi hrvatski reprezentativac. Soldo je došao iz zagrebačkog Dinama, prošlu sezonu odigrao je na posudbi u Gorici. Potom je ugovor s Osječanima također do 2027. potpisao 24-godišnji Luka Jelenić, koji je prošlu sezonu bio član Varaždina. Brazilac Pedro Lima treći je novi igrač. Riječ je o veznom igraču Palmeirasa koji je prošlu sezonu bio na posudbi u mladoj momčadi engleskog Norvića, a u Osijek je stigao također na posudbu. Iz nizozemskog AZ Alkmara stigao je 22-godišnji napadač Risinho Keval.
prošle sezone za mladu momčad AZ-a postigao 6 golova uz 7 asistencija. NK Osijek mu je prvi seniorski klub, a potpisao je dvogodišnji ugovor. U petak djelomice sunčano. Ipak u unutrašnjosti zemlje još uvijek neće biti posve stabilno, posebice na istoku gdje može pasti i malo mjestimične kiše ili poneki kraći pljusak praćen grmljavinom. U kopnenoj Hrvatskoj vjetar će biti slab. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 15 do 21, a najviše dnevne u porastu, između 28 i 32 Celzijeva. Pratili ste vijesti, ostanite uz TV repliku, a mi se ponovno vidimo u dnevniku od 18 sati.